La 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 la. La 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 la. U šumi se skriva pričasto, to Kristofor Robin zna. To čarobno mjesto pamti on iz djetinjeg divnog sna. Tu magarac sivko čeka nanj, i kanga i mali rum, i praščić i zec i sovac još, i naravno medvjedić pun. Sretan ti Badnjak, Pu. O da, tako je. Nije li? Smiješni stari medvjedić Pu.